Emisiju Pun pogodak omogućio vam je Bobby. Lijepi pozdrav cijenjeni gledatelji, ljubitelji sporta, dobrodošli u još jedan Pun pogodak, sportsku emisiju u televiziji Slavonije i Baranje. Večeras pričamo najviše o nogometu, to će biti prva i glavna tema sa našim gostom u studiju, jer odigrano je, vjerujem da svi pratite, posljednje 19. kolo ove godine polusezone Supersport HNL-a. Osijek domaćin jučer na Opus Areni ekipi Slaven Belupa i uvjerljiva pobjeda bijelo-plavih. U drugom dijelu emisije pričat ćemo o futsalu, malo presjek prošle godine, zadnje dvije utakmice futsal kluba Osijek, ali najavit ćemo i Zimko, uskoro nas čeka taj popularni malo nogometni turnir sa legendom tog sporta Draženom Čavarom. Isto tako pričat ćemo malo o rukometu, o košarci, na kraju prilog o plivanju. Imamo jedan sjajni rezultat sa plivačkog državnog prvenstva u Rijeci, zlatnu medalju iz osječkog kluba. Za sam početak utakmica, dakle, NK Osijek, Slaven Belupo, 4-1 pobjeda na Opus Areni, konačno jedna prava dobra igra, uvjerljiva partija bijelo-plavih i prekinuli su taj niz od 6 susreta bez pobjede i na kraju se na najbolji način oprostili od ove godine. Pogledat ćemo što su kazali poslije utakmice gostujući trener Ferenčina, dvostruki strijelac Kristijan Lovrić i trener Zoran Zekić. Pa čestito bi ekipi Osijeka na zasluženoj pobjedi. Što se tiče moje ekipe, mislim da je to bila naša najloša utakmica od kad sam ja došao, pogotovo to prvo poluvrijeme gdje mi nismo došli na utakmicu. Jednostavno, protivnik nam je prelako zabio ta dva gola. I probali smo drugo poluvrijeme se vratiti. Kod 3-1 smo imali 2-3 dobre šanse i prečku smo imali, ali jednostavno i sreća nas nije htjela, sreću nismo ni zaslužili danas jer nismo bili pravi. I na kraju, evo, još jedan put čestitam ekipi Osijeka na pobjedi. Moram reći da nije bilo toliko jednostavno kao što ste vidjeli, kao što rezultat sugerira. Slaven Belupo je zbilja ozbiljna momčad koja je, sjećamo se, prošlo kolo pobjedila na Rujevici sa visokim rezultatom, prije toga pobjedila Lokomotivu u gostima, tako da i očekivali smo da neće biti baš jednostavno, ali evo, otvorilo se i hvala Bogu na najljepši mogući način smo se oprostili od navijača za ovu godinu, ali eto, kažem, žao mi je kako meni, tako i svima, što rezultati nisu malo bili bolji, jer jednostavno smo ovoga to svi htjeli, ali eto. Ovo je dobro funkcioniralo s tobom i Mjerezom u vršku napada. On je bio dvostruki asistent, ti u dva navrata strijelac, a općenito igralo se dobro, posebno u tom prvom poluvremenu. Pa je, da, težili smo tome da ono što smo radili na treningu da prenesemo na utakmicu. Jednostavno, u nekim utakmicama nismo imali niti sreće da zabijemo koji gol. Tako da, evo, danas smo stvarno razigrano ušli. Možda je to moglo u nekim trenucima igre i bolje izgledati, ali evo, nećemo se žaliti. Pobjedili smo najbitnije i to je to. Čestitam svojim igračima na pobjedi. Mislim da je apsolutno zasluženo. Isto tako hvala navijačima na sjajnoj podršci, jer nije njima lako poslije ovakvog niza. Nismo dugo zaista pobjedili, tako da, evo, danas smo napokon igrali s pravim gardom, napadački, okomito, sa dobrim presingom i naravno, kako se kaže, ono, kad pobjediš, onda ispoštivali smo sve svoje dogovore. Ništa, zaželio bih svima sretan Božić i novu godinu i ja sam, koji ja, neću imati puno odmora, toga sam bio svjestan i zadnjih mjeseci po dva dana, tako da moramo napraviti prave poteze zajedno s ljudima iz kluba i nadam sa sportskim direktorom, pa da budemo i pametniji i puno sretniji na godinu. Ali opet, imali smo dosta turbulencije, ali na kraju opet, tu smo na četvrtom mjesecu, tako da imamo i taj kup i moramo donijeti prave poteze i nemamo baš puno vremena. Ja moram razmišljati već danas da moram tražiti zamjenu za njega ako se to slučajno desi. Jer što se mene tiče da Ramon ostane, mi trebamo još se pojačati u toj liniji. Imamo mi to i malog Zahirovića i malog Matkovića, ali opet govorim, ne trebamo od njih tražiti u ovom trenutku da budu nositelji igre, da rješavaju te stvari, moraju dolaziti postepeno i onda će biti
svima lakša. Ja sam siguran, naravno, da o tome svemu treba tražiti rezultat, a siguran sam da ćemo mi do ljeta imati još 3-4 mlada igrača koji će biti nositelji sljedećih par godina u Osijeku. Evo, čuli smo na kraju i trenera Zorana Zekića, ova posljednja izjava za Ramona Mjereza. Saznaćemo sve uskoro i hoće li on ostati, ko će sve doći, tko će otići iz kluba. Već su neke vijesti počele, evo već i danas izlazi, dakle, o odlascima. Čeka se i sportski direktor, međutim, bit će zanimljivo i bit će puno posla ovo kratko vrijeme u stanci, sve do 2. siječnja kada kreću pripreme. Mi ćemo u ovoj utakmici cijeloj polusezonu pričati sa mojim gostom i meni je drago u studiju ponovo nakon nekog vremena pozdraviti našeg, možemo reći, i ponajboljeg igrača, sigurno bijelo-plavih u ovoj sezoni, vratara do kapetana Marka Malenicu. Marko, dobrovečer, dobrodošao i čestitke na ovoj pobjedi jučer. Dobrovečer, Dario, tebi i gledateljima i hvala na čestitkama. Konačno, evo, na najbolji način i završena sezona, doista jedna lijepa igra, vjerujem da će se složiti uz dosta golova i šansi, to je nogomet, vjerujem kakav navijači žele gledati češće, a nažalost Osijek to nije češće pokazivao ove sezone. Pa je, da, ova utakmica protiv Slavena Belupa stvarno jedna od boljih ove sezone i završili smo na dobar način ovu godinu, a na nama je da u idućoj polusezoni, idućoj godini pružimo našim navijačima što više ovakvih utakmica gdje smo, mislim, stvarno igrao dobar nogomet i na kraju krajeva zabio 4 gola. Tako je, vjerujem da će to biti, mislim, i Zekić je najavio to da želi takav okomit nogomet, napadački nogomet i da treba dobiti taj profil igrača, ali više on na tome sad i u prijelaznom roku će biti ta neka igračka križaljka da to želi postići, a sad će imati te pripreme, ajmo reći, cijele s vama po njegovom povratku. Ajmo u toj utakmici jučer, možda sama priprema, to smo i trenera pitali, onu prošlu utakmicu uoči Varaždina je rekao da imate imperativ pobjede, da neki igrači moraju pokazati zašto su tu i očito je to bio uteg za igrače koji nisu odigrali dobro utakmicu. Kako je sad bila priprema uoči ovog, jel vas opustio malo ili djelovali ste doista mirno, niste pokazali grč u igri? Pa dobro, kao igrač NK Osijeka ti imaš imperativ svaku utakmicu, tako da mislim da nije bilo do toga. Ovu utakmicu smo pripremali malo drugačiju taktiku i stvarno na terenu to izgledalo dobro. Pa da, i na kraju se to pokazalo rezultatom od 4-1, međutim, evo, možemo i proći odmah na početku. Sigurno, Marko, to se više puta pokazalo, kada i zabijete prvi gol i rano i dođe taj drugi gol, onda utakmica ode na vašu stranu i doista teško, iako je bilo situacija da se znali pred kraj primati, ali otvorilo se konačno i Lovriću, Mjerezova sjajna utakmica uz sva 4 gola i sudjelovao. Jednostavno, i više igrača i tih pojedinaca je bilo na visokoj razini, to je bilo jako bitno. Pa je, da, zabili smo gole u pravo vrijeme i onda smo stvarno izgledali dobro na terenu. Drago mi je zbog Kikea što je napokon zabio gole, odigrao stvarno dobru utakmicu, a Ramon kao i svaki put, metra troši triječ više na njega, još jedna odlična utakmica, prekrasan gol na kraju. Tako i on se, evo, to možemo još malo u Ramonu da ga gledamo tu kako dijeli i potpise i dres sa navijačima. Marko, doista tu si već jako i dugo i od početka od kad je bio Ramon, hoće li nam on najviše nedostati? Nekako djeluje kao da će se oprostiti, da je došlo do zasićenja s obzirom na sve ono što je pokazao, tu borbenost i kako se igra za klub. Teško da ćemo naći nekog napadača sličnih profila, jel tako? Sličnog profila. Pa dobro, ja se iskreno nadam da će on ostati s nama i iduću polusezonu, ali ako ode stvarno će ga biti teško zamijeniti, svima jasno koliko on nama znači, a ne znam, može ga zamijeniti sigurno Kristijan Fuća koji je nažalost ozlijeđen sad, ali kad se vrati, eto, to može biti. Može biti opcija u napadu. Sigurno da daje, da, Fučak je baš u nezgodno vrijeme i bio je jako dobre forme, ne samo u Osijeku i u Gorici. I kad je došao u Osijek, očekivalo se puno, eto, ta teža ozljeda, vjerujemo da će se brzo oporaviti, ali i Zekić je najavio još dolazak i pojačanja. Svakako, bez obzira ako Ramon ostaje, sigurno barem još jedan, ako ne i dva napadača. Ali evo, ajmo još malo i o ovoj utakmici jučer i o toj cijeloj sezoni. Znači, što misliš, evo, vratit ćemo se na kolo ranije, taj Varaždin, doista je to bilo ružno za gledat, bilo je puno i kritika, to drugo poluvrijeme stvarno napucavanje te lopte, praktički kao da je svaki igrač želio pobjeći od odgovornosti, tu nije bilo ni nekih pasova, nikakve ideje u igri. Što misliš, zašto je momčad tako djelovao? Je li to, Marko, ta nesigurnost koja se skupila zbog tih rezultata i puno utakmica bez pobjede ili nešto drugo? Pa dobro, da, utakmica protiv Varaždina, pogotovo to drugo poluvrijeme, stvarno je loše izgledalo, nismo imali nikakvu ideju kako doći do protivničkog gola. Išli smo na duge lopte, samo iako je trener tražio od nas nešto sasvim drugo, sad zašto mi to na terenu nismo uspjeli prikazati, ne znam da li je razlog neki pritisak ili bježanje odgovornosti, ne bi trebalo biti, da. Ali
hvala Bogu, resetirali smo se brzo i protiv Belupa pokazali sasvim drugo lice. Da, to je najvažnije ovo, da ste se vratili sad, odigrali tu pravu utakmicu, ali ovo će se isto pričao sad, da li ta nervoza i pritisak, jer vidimo trenera, to smo i njega pitali, on je nervozan, jer znamo kako doživljava Osijek i njegov povratak, silno je želio doći nazad i onda kao i veliki navijač, sigurno kada ne ide onako po njegovom planu i on bude dosta nervozan, možda se to na teren nekako i prenese, ali igrači sigurno žele isto to opravdati, pa i pričali su poslije utakmice, mislim da je baš Slavko Bralić davo izjavu da sve ono što je trener tražio nisu ispoštovali, znači nije trener tražio te visoke lopte, ali tako je nažalost ispalo, nekako ste htjeli doći do tog rezultata, ali dobro, na kraju je bio i bod, dobro smo i prošli u toj utakmici, jel? Pa da, kako smo odigrali utakmicu, dobro smo prošli, stvarno je bilo ispod svakog nivoa. Dobro, zato našeg trenera Zekića, znamo svi koliko njemu znači ovaj klub i vidi se na njemu da su emocije stvarno na vrhuncu svaku utakmicu. Da, i naravno ne treba bježati od činjenice onoga što su bili problemi, o tome možemo pričati i kao kapetan, odnosno do kapetanu Zvedrana Jugovića, možeš otvoreno i o tome svemu, znači puno utakmica si ti spašavao, Marko, sa svojim sjajnim obranama, jedan si sigurno od najboljih vratara, to naravno nećeš o sebi pričati, ali to statistike govore i ove polusezone. Što bi tek bilo onda da nije bilo tih obrana, Osijek je i unatoč tomu i tim tvojim obranama primio jako puno golova? Pa da, ove sezone smo stvarno primili puno golova. Možda ima i do toga što smo i zabili najviše igramo, to jest igrali smo sigurno najotvoreniji nogomet u ligi, nažalost zbog toga smo i primali puno i stvarno su ekipe protiv nas stvarale puno šansi, ali dolaskom trenera Zekića mislim da smo se stabilizirali u zadnjoj liniji i stoperski par Bralić Duarte, mislim da sasvim dobro odrađuje utakmice, da smo se uigrali sad i da će to iduće pol sezone biti puno bolje još. Da će biti, da, još puno bolje. Da, to je ta sad priča, što smo spominjali, Tomas je igrao taj napadački va-bank nogomet i onda se doslovno ono, stvarno ste puno zabijali, puno primali i sad kad dođe trener koji ima drukčije metode, to se često spominje, morate i to nekako ponovo usvojiti. Igrači koji su igrali ovako, pa igraju ovako, Osijek jako puno već koliko 4 trenera promijenio samo ove godine i nije to jednostavno i samo ekipi za pohvatati, jel? Pa dobro, ne. Trebalo bi biti lagano za pohvatat po meni. Svi igramo nogomet cijeli život, znaju se zahtjevi i to bi u tjedan, dva dana sa rada sa trenerom već trebali pohvatat svi, a trener Zekić traži sigurno puno odgovorniju fazu obrane i počeli smo mi to usvajati, ali imate još puno prostora za napredak. Da, koliko puta i ti, naravno i kao kapetan, ali i dok nisi bio nevažno, uvijek i vičeš i sudjeluješ sa povicima van, tjeraš igrače, znači jednostavno komuniciraš i osjetiš sada je to da te ta obrana i sluša. Naravno i obranu ne igraju samo stoperi, tu je i cijela ekipa, vezni red, bekovi su isto bitni, znači je li nekako osjetiš da je to sada posljednje vrijeme malo bolje i da te nekako slušaju igrači, posebice se kad nosiš traku. Pa dobro, slušali su mene i prije. I prije, da. Toga, ali ja imam najbolji pogled na terenu, najbolje vidim od svih situacija na terenu i normalno da je na meni da postavljam ekipu ispred sebe sad. Nekad to bude uspješno, nekad manje uspješno, ali trudimo se svi dati najbolje što možemo. Da, i sad vidjeli smo dosta toga je bilo, rezultata kakav Osijek uopće nije navikao i to je jedna od loših polusezona bila uopće u posljednje vrijeme, ali se sve to može brzo promijeniti, što ti misliš s obzirom da HNL ove godine je takav kakav je i dosta neizvjesan, vidimo da i Hajduk i Dinamo ne pokazuju nekakve bajne igre, evo jedan Slaven Belup po kojeg ste vi jučer uvjerljivo pobijedili su zapravo razbili Rijeku na Rujevici. Znači tu doista je sve o nastupu od utakmice do utakmice i svašta može biti, jel? Ma, ostalo još puno utakmica, stvarno puno bodova u igri i može se tu još svašta promijeniti, ali mi sad imamo cijele pripreme sa trenerom Zekićem i onda od prvog kola iduće polusezone stvarno je na nama da pokažemo puno bolje izdanje nego ove polusezone. Tako je, mi ćemo nastaviti razgovor, ali uključiti naše gledatelje ako se žele uključiti u emisiju i postaviti neko pitanje našem gostu, vrataru nogometnog kluba Osijek, Marku Malenici, jučer i kapetanu, naravno do kapetanu Bijelo-Plavi, 203-444, 203-666, pozivni za Osijek 031. Slobodno nas pitajte, komentirajte jeste li bili na utakmicama, što očekujete od Osijeka, kako ste vidjeli Osijek ove polusezone. Marko, kad smo to pričali zapravo o toj svlačionici, već si rekao, bilo je puno promjena još prošlog ljeta, puno stranaca je došlo, puno novih igrača i to se dosta uhodavalo nekako, ali se stalno pričalo o toj nekoj atmosferi, o tom momčarskom duhu, da nije na najvećoj razini, onako da se možda igrači ne slažu. Što bi ti iz prve ruke rekao? To nije se ta neka kemija vidjela na terenu? Pa dobro, da, došlo stvarno puno igrača na ljeto, ali ne bi se složio da nismo imali kemiju, nego jednostavno rezultati najviše pridonose dobro atmosferi u klubu i u svlačionici, kad izostane rezultati, teško je održati dobru atmosferu, ali
ne bi se složio da nemamo kemiju u slačionici, što se vidjelo sad po meni protiv Belupa, kako smo slavili sve pogotke. I... To sam baš htio reći, konačno protiv Slavina se vidjelo to koliko ste željeli tu pobjedu i svaki gol je bio proslavljen, svi igrači ste jednostavno htjeli to i vidjelo se da je to vjerojatno i trener sa stručnim stožerom vratio tu, ajmo reći, ne da je vratio tu želju, ali da je bila na nekoj većoj razini. Je li možda i sa dolaskom njegovih pomoćnika sad konačno kompletirao cijeli stručni kadar, sad sve na svom mjestu i sad je to ta prava stvar s kojom ćete zapravo ući u pripreme sa tim cijelim Zekićevim stožerom, jel? Pa je, da, sigurno da je to sad kad su došli svi pomoćnici i puno je ozbiljnije i trener se može onda posvetiti svom poslu, ima pomoćnike da odrade šta trebaju i sad imamo pripreme. Pripreme, svi smo tu i na nama je da radimo. Da radimo da bi bili bolji. I vjeruješ da ćete biti, naravno. No, uvjeren sam da hoću. Da, uvijek. Mislim da čak i lošije, ne vjerujem da Osijek i može s obzirom na kvalitetu, a kad se već i priča o pojačavanju kadra, onda vjerujem da Osijek i kvalitetniji po kadru treba biti. Pa i još kad uzmemo u obzir da će Zekić te se svoje planove ideje koje ima kroz pripreme, iako neće biti dugačke, uspjeti vjerojatno uigrati. Evo, čuli smo jučer, rekao isto Marko više puta ponovio, da želi standardnu ekipu. Znači da on želi standardizirati, a ne da on je priznao da je lutao u svakoj utakmici, radio promjene u poluvremenu, mijenjao je sustav. Evo, jučer je pogodio i s igračima i sa sustavom i da će onda to biti to, jel? Pa dobro, i on se samo upoznavao s ekipom u hodu, došao usred sezone i nije imao puno vremena da se upozna s nama i onda smo, da, kao što je rekao, lutali nekim utakmicama gdje je vidio vjerojatno da to ne funkcionira kako bi trebalo pa se mora mijenjati. Tako, imamo na telefonu gosta ili gošću, izvolite se, čujemo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Čujemo se, da. Izvolite, evo, imate li neko pitanje za naše gosta ili jeste bili na utakmici? Evo ovako, imam pitanje i prije sam se javio. Kad sam pitao šta je sa ovim našim igračima koji igraju vani, mislim na Pilja, Mioća, Grgića, ne znam, Špoljarića. Da li se ti ljudi, igrači, imali nade vrate? Dobro. Znači da nam se vrate naši dečki ovaj u Osijek. To sam rekao i prije mjesec dana dok je bio Tomas. I da ovi igrači koji su došli, mislim da nisu bolji od njih. Odlično. Prema tome sad pitam Malenicu, ove godine je dosta ova donio on sam. Razumijete, ako srednji red nas nije nigdje nikako radio kako treba, onako nastupao, evo kratko rečeno, blago rečeno. Hvala puno na pozivu. Evo, shvatili smo, to je bilo jedno od naših sljedećih pitanja za našeg Marka. Mi ćemo ostaviti dalje telefone da nas zovete još u emisiju. To sam i htio pitati, Marko, ti si s nekim od tih naših Osječana igrao i gost je pitao, sigurno i Mioć koji ti je bio suigrač i Pilj, da bi dobro došli. Čak smo čuli da se nekako ne da pregovara, nego da oni jesu u konkurenciji, da se razmišlja o njima i to bi bio dobar potez. Što misliš? Po mene bi bio odličan potez, vidimo i Mioć i Pilj u kakvoj formi igraju. Ja smatram da bi stvarno bio za nas i znam ih osobno, igrao sam s njima puno godina i znam o kakvim se dečkima rade i koji bi dali sigurno 100% svaki dan za ovaj klub. Tako i tvoj suigrač iz Nove Gradiške, Grgić, jel tako, koji vjerujem da bi se isto vratio sad u Rijeci, možda nije standardan, ali desni bek nam isto treba i Grga bi sigurno došao. I Zeka ga voli, kod Zeke bio i u Belupu. Kod Zeke već tri puta. Mislim da će se nešto toga, nadamo se, i dogoditi, jer Zekić je to i prije radio, posebice da je cilj malo uz naravno jačanje ekipe dovesti neke domaće igrače koji dišu osječki, koji poznaju mentalitet, ali evo Marko, možda usporedba onog prošlog mandata Zekića, kad si ti osobno bio prvi vratar, imao sjajne rezultate u Europi sa PSV-om, legendarne pobjede, velike, povijesne i to. Koja je osnovna razlika? Možda je u samom radu ti vidiš koliko je Zekić sada možda i stariji, iskusniji trener, ali onda je bila situacija možda i financijski nešto lošija nego sada. Je li se nešto puno promijenilo? A isto je opet Zekić došao u nekoj krizi kao što je onda došao kad je preuzeo ekipu koja je praktički ispadala iz lige. Pa nije se nešto puno promijenilo u radu. Sigurno da je i sam trener puno iskusniji, znao možda gdje je griješio prije, ali ja ne sumnjam da on ima da ima recept kako izvući maksimum, što će sigurno i pokazati sad iduću pol sezonu, a sad je došao tako kako je došao usred sezone i nije imao puno vremena
da radi s nama i sad ćemo tek poslije priprema, mislim, pokazati ono što on traži. Vjerujem da hoćemo. Ja se sad sjetim, mislim, onog prošlog razgovora kad si bio kod nas u studiju, da si pričao da zapravo i golmani inače reagiraju tako da, odnosno bolje brane kad su pod pritiskom i ti kad si u DSG-u bio, valjda vjerojatno branio u borbi za osnovu, da si imao puno posle. Kad golman ima puno više posla, da onda ima i puno intervencije, da bude nekako skoncentriranije. Jesi ti to osjetio sad i ove sezone kad si imao onako panike u obrani, što se kaže, puno udaraca, da te to natjeralo da imaš više obrana i da, nego ono kad se uspavaš, kad Osijek ima dobru obranu, pa ono moraš cijelu utakmicu biti oprezan. No, dobro, golman mora biti koncentriran, kao i svaki igrač utakmicu. Mora biti koncentriran cijelu utakmicu i ono, to je tako sad, nekim utakmicama ima više posla, nekima manje. Bitno je kada dođe neka situacija, biti full koncentriran i odraditi to najbolje što se može po mogućnosti, naravno, obrana i gol. Tako je. Koja ti sada, ako uopće se sjećaš i možeš na pamet reći, najdraža obrana? Bilo ih je jako puno, mislim, ove godine, da si nekoliko puta bio izabran i onoj anketi za obranu kola. Je li ovaj to u Varaždinu jedna bila od sjajnih intervencija, tako da kad si spasio zapravo taj jedan bod? Pa da, sad ovako iz glave mi ova zova u Varaždinu u posljednjim minutama nekako najdraža, što sam spasio taj bod, što nismo izgubili utakmicu i... Što bi još volio onako da još više uz tu svoju sjajnu statistiku imaš, da možda još koji jedan sterac obraniš više ili... Pa bilo bi lijepo, da, ali ovaj broj primjenih pogodaka sigurno ne veseli ni mene, ni nikoga u kluba, ni navijača sigurno. Tako je, da, iako dobro, kad gledamo i ta čista mreža nije toliko možda ni bitna, ako se igra bolje i zabija više golova, onda niko ne gleda zapravo koliko primaš ako zabijaš više. Ali Osijek i dalje, to nismo spomenuli u cijeloj priči, najefikasnija momčad lige i to stoji. Pa i dalje smo najefikasniji, da. Nogomet igra gdje se igra, koji će zabiti više pogodaka, tako da... Neka naši napadači zabijaju i bit će super sve. Da, i naravno, vjerujem da će to doći sve na svoje još kad bit će tih dosta promjena. Možda evo, nismo spominjali da si doista sad evo, kao kapetan uz Vedrana Jugovića, jedini ste praktički Osječani od ovih starih iskusnih igrača koji su sada senatori, nositelji svlačionice. 15 godina, 2013. si debitirao već 15 godina u NK Osijeku i sigurno ti je velika čast i tebi ponijeti kapetansku traku i voditi ekipu. I Marko, je li još uvijek ti si kao vratar još jako mlad? Znači, možeš napraviti još i neki iskorak i to, ili se vidiš u Osijeku opet s nekim velikim rezultatom, nekim trofejem, ili bi napravio neki iskorak opet u neko inozemstvo? Pa prije svega velika je stvarno čast biti kapetan, to jest do kapetan NK Osijeka i kad Jugo ne igra, onda i kapetana. Dok ljudi iz NK Osijeka mene vide ovdje, ja ću biti tu sada. Da bi volio napraviti neki dalji iskorak u karijeri, ali vidit ćemo. Svaki dan dajem se od sebe na trenzima, na utakmicama i vidit ćemo gdje će mi to dovesti. Da, ali zadovoljan si u Osijeku i sa uvjetima i sa ekipom, jel tako? I ono je bilo što najvažnije, da si ne samo standardna, nego jedan i od boljih igrača. I ne znam, sad te još pitam, jel bi sigurno želio možda srušiti rekord Mileta Škorića, bivšeg kapetana, u broju nastupa za Osijek? Tih imaš već jako puno, a ako bi ostao još koju sezonu, možda bi to srušio, jel? A dobro, volio bi, ali to je mislim, stvarno teško dostižno Mile. Odradio tu stvarno, inače, respektabilan broj utakmica i mislim da će ga teško neko stići u skorije vrijeme. Pa sigurno da, ali dobro znamo da ono priču da vratari dugo traju. Znači, vratari mogu i sa puno više godina braniti nego što igrači mogu igrati, zašto ne? I ti, s obzirom kako i živiš i kako treniraš i vodiš sportski život, ti možeš sigurno doživjeti, ajmo reći, te duže vratarske godine i da završiš karijeru u Osijeku, onda bi prestigo Mileta. Pa dobro, sve je moguće, da, vidjet ćemo šta nosi vrijeme pred nama. Tako je, kako gledaš je sad za kraj, možda sad tu cijelu priču, puno kvalitetnih vratara u svim klubovima praktički, rijetko da možemo reći da neki klub ima problema sa vratarima i konkurencija sve jača i za reprezentaciju i to da još uvijek možeš dobiti nekakav poziv za neki širi izbor za reprezentaciju ko što je bio vratar Jušić, to bi možda bilo potrebno, Marko, i da Osijek igra bolju obranu, da igra možda u borbi za sam vrh, pa da se i to ostvari. To vjerujem da ti je to još možda neispunjena želja. Pa dobro, to je sigurno san svakog nogometaša, poziv za reprezentaciju koji u ovom trenutku mislim da nije realan, ali vidit ćemo. Na meni je da radim, da se trudim, pa možda dođe do toga jednog dana. Tako je, ali sigurno imaš i dečke koji konkuriraju, odnosno prave ti konkurenciju u Sajku, Barešiću, to su dobri golmani, jel? Je, apsolutno, stvarno. Smo pokriveni po mene na golmanskoj poziciji.
i Barašić i Sajko i Franko Kolić koji je na posobju posljušu. Nema straha za budućnost da se Golmana tiče. Nema straha za... Jel vjeruješ, eto, u to još ćemo jednom reći pozitivno proljeće, možda kupu, u kupu smo u igri da napravimo još uvijek nekakav iskorak i mislim, sjećamo se Rijeke, to je često Zekić ističao kako je bila posljednja na tablici na proljeće, eksplozija bila, Rijeka došla u borbu za Europu, izborila Europu, može li Osijek taj neki preporod napraviti? Može, naravno da može, zašto ne, kao što sam rekao, već ima stvarno puno utakmica do kraja, ima i taj kup i sve je moguće na proljeću. Marko, što reći je možda za kraj, ako želiš poruku i navijačima, nismo Kohortu spominjali, oni su zapravo vam bili podrška i na Opus areni i u gostujućim utakmicama, sigurno ih bi bilo puno, puno više još da su rezultati bili još bolji i ako se to vrati, vjerujem da ćete imati i vi pravu vojsku navijača. Evo, poruka njima i za Božić, Novu godinu, za sljedeće proljeće, da vas i dalje vole, navijaju, podržavaju, što ćete im ponuditi? Pa sigurno se možemo svi skupa zahvaliti na podršci tokom cijele godine, stvarno se bili uz nas i u dobrim i u manje dobrim trenucima i nadam se reći da će dalje biti podrška s tribina. Vjerujem da hoće. Marko, još jednom puno hvala na gostovanju u emisiji. Puno sreće ti želim i prije svega da se odmoriš dobro i ti cijela ekipa. Sretan Božić i Novu godinu i naravno da nam onda u pripreme uđeš i sljedeće prvenstvo već 27. siječnja se nastavlja u još boljoj formi, ali ti želim da imaš manje posla, da više posla imaju napadači, da zabijaju više golova, da ti imaš više čistih mreža. To ti želim. I više hvala. Bodova za Osijek. Hvala Dario, sretan Božić i sretan Nova godina i tebi i svim tvojim gledateljima. Hvala puno na još jednom gostovanju, Marko, također sve najbolje. Evo, cijenjeni gledatelji, bio je to naš gost vratara NK Osijeka, Marko Malenica. Vjerujem da vam je bio zanimljiv sugovornik i svi vi koji i niste se danas i uključili u emisiju, da pratite i našu emisiju i NK Osijek i da ćete doći na Opus arenu i od prvog mjeseca, odnosno tamo već veljače ili prva utakmica s Rudežom u gostima, da ćete pratiti bijelo-plave u, vjerujemo, puno, puno boljim izdanjima u proljetnom dijelu prvenstva i malo još nekom skoku prema još vrhu ljestvice, nekom trećem ili drugom mjestu, vjerujem da je to dostižno. Mi ćemo emisiju nastaviti pričom o malom nogometnu, odnosno o futsalu. Igrači Osijeka su na najbolji način završili polusezonu sa dvije pobjede i na kraju zadržali sedmo mjesto, skočili na sedmo mjesto, ali o toj ekipi futsal kluba Osijek, ali i najavi zimka turnira koji uskoro počinje na Zrinjevcu, pričamo sa igračem koji doista ima najviše trofeja u tom sportu i na tom turniru, iskusnim Draženom Čavarom. Pogledajte razgovor pa se vraćamo u studio. Napravili smo jedan dobar posao sad na kraju polusezone. Imali smo dosta problema, imali smo puno ozljeda i na kraju smo uspjeli, ajmo reći, neko zacrtano mjesto koje je sad sedmo. Na to smo pikirali i na kraju smo to i ostvarili. Da, spominjao si te ozljede, bilo jako puno i Pandurević već u prvom kolu ozljeda, pa Janičić isto zbog privatnih obaveza nije mogao igrati. Nije trener Voldin imao možda tu veliku širinu i dovoljnu rotaciju? Pa da, znate da smo uvijek imali problema s tim odlascima na gostovanje sa polovičnom ekipom i ozlijedio nam se jedan, ja vjerujem sad i siguran sam, najbolji igrač. Prošle godine bio najbolji strilac, puno nam je značio, puno nam je falio. I evo, na kraju smo se uspjeli kompletirati zadnjih 2-3 kola, što je dosta bilo bitno, i uzeli smo te dvije pobjede koje su nam stvarno jako bitne. Koja je sad realna možda pozicija Osijeka, je li to ovako u tom gornjem dijelu, odnosno više prema sredini tablice ili u toj borbi za ostanak? Mislim, glavni cilj je ostanak, jel tako, i opet play-off koji ste izborili prošle godine? Pa gledaj, ne želim nas dizati u nebesa, ali mislim po kvaliteti kad smo kompletni i kad idemo svi i na gostovanje i kući, da možemo stvarno puno napraviti. Možemo biti, siguran sam, među prve 4-5 ekipa. Ali eto, hendikepirani smo s tim, izostancima i to nas vuče prema donjem dijelu tablice. Ja se nadam da ćemo na idućoj polusezoni i kompletniji biti spremni, da ćemo izbjeći te ozljede i bolesti i da ćemo se boriti za nešto više i da ćemo probati prošlu sezonu malo biti bolji, a to je da prođemo taj četvrtfinale play-off. Tako, još ako bude nekih promjena, možda neko pojačanje, sigurno bi bili konkurentniji. Evo, ove su dvije utakmice zadnje pokazali kad ste kompletni, da imate tu kvalitetu, da dobijete utakmice i da ostanete u ligi. Pa naravno, svako pojačanje nam dobro dođe i da nam popuni roster, a i da nam bude kvalitetna konkurencija. Tako da se nadam iskreno da ćemo uspjeti u tom naumu. Ali najviše bih volio da smo mi kompletni zdravi i neozlijeđeni.
Dražane, ti osobno, evo, koliko već sezona igraš i taj futsal, ali paralelno i nogomet, evo, sa 35 godina kapetan još uvijek možeš podnijeti taj teret da povučeš ekipu, da im pomogneš. Pa evo, ja sam tu kad zaškripi, kad fali, kad im treba malo i psihe i dić malo i agresivu i to sve, kao ajmo reći najstariji, najiskusniji, im pokušavam malo i pomoći i kroz razgovor i kroz teren i da kako se to prije u Zrinjevcu bez proljevenog krvi, znoja, teško odnose bodovi, svi smo podjednaki, sve ekipe u prvoj ligi su donekle iste i ako ne daš onaj zadnji atom snage, nećeš bodove uzeti, što se i ove polusezone i vidjelo. Tako da, evo, guram koliko mogu, dok me god trebaju, tu sam i dok me zdravlje drže. Odlično, evo sad još kad sam spomenuo prvu ligu, jedna rečenica, vidimo, mijenja se svake godine i ta borba za vrh, sada su Pula i Skver na prva dva mjesta, pa tu su Dinamo, oni su od prošle godine Novo vrijeme, znači je li liga sve jača i jača, klubovi se mijenjaju, niko nije ono, ajmo reći, apsolutni favorit. Pa futsal se digao unazad 5-6 godina, se jako digao u Hrvatskoj, vidi se i po reprezentaciji i po ligi i po svemu, znači svake godine je iznjedri jedna ekipa, Dinamo je, kažem, prošle sezone na polusezoni bio zadnji, predzadnji, na kraju osvojio prvenstvo, tako da evo sad Pula je dobra, Skver je dobar, Dinamo uvijek dobar, tu su i Makarska i Omiš koji iz Sjene vrebaju, tako da sve otvoreno moguće i tu se i mi nadamo da se s kojim pojačanjem i kompletnosti možemo možda i, ako Bog da, i igrati finale prvenstva. Dobro, i sad evo najava našeg najpopularnijeg turnira. Naravno, i za vas neće biti stanke, uvijek igrate te zimske malo nogometne turnire. Zim koji je poznat već godinama i ti sigurno jedan od legendi tog turnira i možda najtrofejnijih igrača, koliko 8 titula prvaka već imaš i mislim 4-5 puta pojedinačni kao najbolji strjelac i igrač. Ove godine za koju ekipu hoćeš li igrati, što očekuješ? Pa očekujem opet dobar nogomet, očekujem da će biti dobrih ekipa, očekujem da će nas ljudi poprati, to jest da će poprati turnir. Žao mi je samo što se sustav natjecanja promijenio, evo, od ove godine će biti 5+1, nisam iskreno za to, ali šta je tu je. Ako će to pomoći da se Zimko podigne, Luna za 2-3 godine dosta opao što se tiče ekipa, opet ja sam iskreno za. I nastupamo u istom sastavu, držimo se svi skupa, cijela ekipa iz kluba, donekle cijela, ajmo reći, standardno ona ista, tako da se nadamo opet da ćemo i na ovom novom sustavu probati osvojiti turnir. Da, ili branite naslov. Naravno. Dobro, ovo si rekao, novi sustav, međutim, sustav još od ono vrijeme korone bio na taj turnir, ispadanje, malo se skratio taj termin igranja, je li to možda bolje, dinamičnije zbog publike? Ili? Pa to se opet promijenilo. Opet će biti grupna faza, trajat će, ako se ne varam, 10 dana, od 26.12. do 6.1. Kažem, sustav natjecanja će biti 5+1 i ajmo reći, bit će zanimljivije. Evo, odmorite se dobro, ali naravno i na Zimku pokažite ono što najbolje znate, jer vjerujem da ćete i privući publiku, posebice onim finalnim danima, da će dvorana biti puna i to je draž tog turnira. Pa evo, ja ovim putem pozivam sve, jer ajmo reći, mi kao klub smo u jednim dijelom u organizaciji tog turnira i pozivam sve ljubitelje malog nogometa da dođu poprate to, bit će dobrih utakmica, ja sam siguran, i pogotovo četvrtfinala, polufinala i finala, da dođu poprate to, da pogledaju, jer svaka naša utakmica, pogotovo prve lige, ajme, adrenalinsko zanimljiva. Evo, čuli ste na kraju priču o malom nogometu i futsalu, dakle 37. izdanje Zimka kreće od 26. ovog mjeseca, dakle drugi dan Božića, vjerujem da ćete svi biti na Zrinjevcu koji volite ovaj sport i da će opet biti dvorana puna kako se budu bližili finalni dani. Mi ćemo sad pogledati sportski blok rukometa i košarke. Igrači Nexia su posljednjom utakmicom 14. kola premijerke i pobjedom protiv Spačve iz Vinkovaca završili polusezonu, uspješnu godinu sa 14. pobjedom, dakle maksimalan učinak u prvenstvu. Pogledat ćemo prilog sa te utakmice odigrane u Našicama još u subotu i kako su košarkaši Vrijednosnica Osijek došli do nove 10. pobjede u prvenstvu prve lige protiv ekipe Jazina i Zadra u Gradskom vrtu.
Posljednju prvenstvenu utakmicu u prvom dijelu sezone premijerke i u ovoj godini Gromovi su rutinski odradili protiv Bjelin Spačve. Bilo je 46-39 za domaće zelene u utakmici koja je od samog početka bila revija golova, bez pravih obrani i možemo kazati igralo se za publiku. S maksimalnim učinkom Nekse je jesenski prvak Lige B, a Vinkovčani su u svojoj povratničkoj sezoni u premijerki ostvarili veliki uspjeh plasiravši se u Ligu za prvaka. Iznimno efikasni bili su Bakić i Štrlek u domaćoj momčadi. Obojica sa po 9 postignutih pogodaka, mladi Ognjen Cenić zabio je 6 golova. A najbolji gostujući strijelac bio je sa 9 golova Filip Mažurana, dok su Tin Kuže i Noa Mandić zabili po 7 zgoditaka. Kao povratnici u prvu ligu odmah se plasirali u Ligu za prvaka i mi smo stvarno ponosni na to. Malo tko je očekivao da ćemo to napraviti i stvarno sam ponosan na dečke. Današnja utakmica, puno golova, nisu baš obrane igrali, ali zadovoljni smo se svemu cijelom sezonu. Završio se ovaj prvi dio polusezone, za nas stvarno uspješan, eto osim tog poraza u Danskoj što smo doživjeli od ekipe Skjerna, ostalo je sve bilo kako treba. Da, evo sad ide pauza, za neke da, za neke ne, nas koje očekuje reprezentacija, mi odmah nastavimo par dana slobodno i krećemo opet u pogon i eto. Evo danas jedna dobra ekipa Spačve. Da, pa ekipa Spačve, pohvalio bi stvarno dečke, stvarno super momci. Eto, pokazali su da nisu tam, da ne zaslužuju tamo gdje su pripadali prošle sezone, da je njima stvarno mjesto ovdje i po meni jedan od boljih ekipa što smo igrali trenutno protiv njih u Hrvatskoj. Publika je sigurno mogla uživati zbog golova, ali ovoga, nismo ovoga, baš presretni mi s obranom i moram reći da eto, puno golova, ali nekako i očekivano, jer sigurno smo svi već lagano na odmoru i jedva smo čekali u principu da ova utakmica završi i htio bih svima poželiti sve najbolje, da se malo dobro odmore i da se skupimo nakon nove godine i napravimo ono za što u biti smo se skupili. Bio bi to odličan završetak sezone da ga nije zasjenila ozljeda Predraga Vejna u posljednjim sekundama prvog poluvremena, ali vjeruju u klubu da se ne radi o većoj ozljedi vrlo važnog igrača Nekseja. Za obje ekipe slijedi zasluženi odmor, a prvenstvo se nastavlja u veljači iduće godine. Nekse se doista ima za što uhvatiti nakon ove godine, prvo mjesto u skupini EHF lige i prvo mjesto s maksimalnim učinkom u Ligi B, premijer Hrvatske lige. Nije to bila najbolja utakmica osječkih košarkaša koji su ovog puta nastupili u plavim dresovima. Dosta mlak ulazak u susret i opušten, pomalo su Osječani podcijenili Zadrane, ali i s takvom igrom imali su visoku razliku pa je najveće vodstvo bilo plus 14 za Brokere. Ipak poslije su ponovno se opustili pa su Zadrani par puta stigli Osijek pa i prešli u vodstvo, ali je na kraju ipak otišlo sve na stranu kvalitetnijeg domaćeg sastava. Dvije minute do završetka bio je izjednačen rezultat 85-85. Na kraju je presudila kvaliteta vrijednosnica Osijek koje utakmicu privode kraju s pobjedom od 91-85. Ponovno je najbolji bio Amerikanac u dresu Osijeka Ešton sa 26 ubačaja. Zapaženu partiju pokazao je i Vladović sa 20 koševa, Primorac je postigao 16, a Kujundžić 12 poena. Kod gostiju iz Zadra najbolji je bio Brocić sa 23 poena. Sljedeću utakmicu i posljednju ove godine vrijednosnice Osijek igraju 22. ovog mjeseca u Crikvenici protiv domaće Crikvenice koja je posljednje plasirana ekipa lige i tu se očekuje nova uvjerljiva pobjeda Brokera koji bi tako polusezonu završili sa 11 pobjeda i samo jednim porazom. Osječani su na dobrom putu da izbore povratak u elitni razred jer za sada drže čvrsto vodeće dvije pozicije, ali sve to treba potvrditi i u drugom dijelu prvenstva. 13. siječnja nastavit će se prvenstvo u prvoj ligi. I za kraj smo ostavili plivanje, sport koji je donio odlične rezultate ovoga vikenda na državnom prvenstvu za starije kategorije, mlađe juniore, juniore i seniore. Ali prije nego što kažemo taj rezultat, mi ćemo ponuditi prilog i priču koju smo snimili na osječkim gradskim bazenima uoči odlaska na to natjecanje i prisjetiti se nekih ostalih također vrhunskih rezultata Osječkog plivačkog kluba. Pa pogledajmo prilog.
Brojne medalje osvajali su mladi plivači Osijeka na regionalnim natjecanjima i mitinzima za mlađe kategorije, a sada im slijedi najveće natjecanje, odnosno državno prvenstvo za starije kategorije koje se održava u Rijeci. Osijek ide s najboljom ekipom juniora i seniora i očekuje nove uspjehe. Uvijek očekujemo u prvom redu osobne rekorde, jel? Znači njihovu najbolju izvedbu. Nekad je to dosta lako za izvest kod mlađih dobnih kategorija, dok kod starijih dobnih kategorija je mali pomak od nekoliko stotinki, već jedan značajan napredak za kojeg treba puno raditi. Pa imamo 26 utrka individualnih i jednu štafetnu, pa uvijek nam je recimo cilj da od tih 26 bude što više rekorda. Nastupat će naši 7 plivača. Pa naravno da očekujemo neku medalju, sad to je treba prvo ostvariti pa onda reći evo to je to, nego sad da nešto govorimo. Jednu, dvije, nadamo se. Imamo tu ekipu od 7 plivača, svi su stvarno dobri. Ako bi nekog morali izdvojiti trenutno po rezultatima, to su možda Ivor Gače, Buga, Vukić, Teo Janković, ali kažem stvarno svih 7 dobro rade, napreduju i mislim da ćemo odraditi dobro u prvenstvu Hrvatske. Za plivački klub Osijek na državnom prvenstvu u Rijeci nastupaju Teo Janković, Fran Lukić, Ivor Gače, Ana Filipović, Sara Filipović, Lucija Horvat i Buga Vukić. U osječkom klubu se odlično radi, ima sve više djece i u klubu trenutačno trenira preko 200 plivača. Sve je veći broj trenera koji stvaraju potencijale u ovom sportu, a neki od njih već sada najavljuju vrhunske rezultate. Treba ih samo zadržati u klubu i u plivanju. Imamo trenutno u klubu nekoliko dobrih plivača i plivačica iz kojih bi da se vidjeti da su veliki potencijal. I tu ćemo nastojati iskoristiti maksimalno sve resurse i naša znanja i uz njihovu volju. Ja mislim da ćemo mi također vrlo brzo imati neke učesnike na nekim europskim scenama. Sve to ovisi o uvjetima kojih Osijek za sada nema, jer neophodan im je veliki bazen pa i veći prostor za svu djecu koja se bave ovim sportom. S velikim bazenom sasvim sigurno kvaliteta bi bila na još većoj razini, što bi zasigurno donijelo i rezultate za europsku ili reprezentativnu scenu. I evo kako su najavljivali, doista sjajan rezultat je došao na kraju iz Rijeke. Ivor Gač je osvojio zlatnu medalju u mlađe juniorskoj konkurenciji u utrci na 100 metara delfin. Veliki rezultat za osječki klub i za tog mladog dečka kojeg ćemo, evo moći mogu najaviti, uskoro imati u našoj emisiji. Vjerujem u našem studiju i odmah ćemo to i kazati kako zbog blagdana, naravno, jer Božić je i u ponedjeljak i Nova godina, također u ponedjeljak nećemo se dva tjedna družiti u punom pogotku, nego ćemo tek 8. siječnja biti ponovno uživo s našom emisijom iz studija. Vjerujem eto u novoj godini sa novim sportskim vijestima. Isto tako i emisije Sporta nikad dosta neće ići sve do 5. siječnja, ali pratit ćemo i dalje sport u našim informativnim emisijama. Vjerujem da ćete i vi zajedno pratiti sve naše događaje i naš program, naravno, televizije Slavonije i Baranje. Želim vam sve najbolje za Božić, čestiti blagoslovlje, naravno, blagdane, sretne i novu godinu i vidimo se. Doviđenja.